Dan košarke i sportske diplomacije održao se danas na Pravnom fakultetu u Rijeci, no s daškom NBA-a te svjetskih i europskih medalja. Tema je sportska diplomacija, koliko sportaši na terenu, ali izvan terena, znači za promociju jedne države kao što je Hrvatska, koja ne može organizirati velika, mega događanje natjecanja, ali svojim sudjelovanjem može jako puno doprinijeti u promociji same države. U plavu dvoranu tako su se ušetali divovi poput Stojka Vrankovića i Dalibora Bagarića uz legendarnog Acu Petrovića. Oni su objeručke prihvatili poziv. Nije jednostavno ništa organizirati u Rijeci, sve bi bilo puno lakše možda u Zagrebu, ali tema je zanimljiva, svidjela im se i trudimo se progovarati o temama koje su važne u jednom novom segmentu što je sportska diplomacija. A upravo Stojko Vranković bio je zajedno s pokojnim Draženom Petrovićem sudionik jednog povijesnog događaja 1991. godine, kojeg se i danas dobro sjeća. Kako ne, mislim da je to jedan nama na ponos dio naše karijere. Stojko i Dražen prosvjedovali su ispred zgrade Ujedinjenih naroda. Bio je to jedan od načina da se privuče pažnja svjetske javnosti. Teška vremena u Hrvatskoj i nije bilo puno načina da se ljudima, pogotovo u Americi, objasni u biti o čemu se tu radi, da tu nije bio građanski rat, nego da je to bio pravi rat, da su ljudi ginuli braneći svoju domovinu, a to je bilo najmanje što smo mi u tom trenutku mogli napraviti. Prisjetio se i kako je došlo do prosvjeda. Došli smo na poziv naših iseljenika u New Yorku preko Hrvatskog katoličkog radija. Naš prijatelj, inače, on i dan danas živi u New Yorku, Jozo Vukušić, je preuzeo tu organizaciju na sebe, pozvao nas dvojicu. Okupilo se dosta ljudi, iako je bilo zabranjeno ispred zgrade UN-a održavati političke prosvjede, no odjek je bio snažan. Bio je veliki, samo opet ponavljan, zbog nekih sigurnosnih mjera, policija je ograničila broj prisutnih, tako da i ograničila vrijeme koje možemo provesti. Nije bilo ni interneta, nije bilo društvenih mreža, jedino kako bi se mi mogli čuti sa svojima, obiteljima, prijateljima, to je bilo na kućni telefon. Ni Draženov brat nije znao što se sprema. Nisam znao jer tih godina oni su bili gore u Americi, igrali su. Nisam, naravno, post festu sam saznao sve, ali nisam znao da se sprema ta njihova akcija pred zgradom Ujedinjenih naroda. To je zapravo početak sportske diplomacije Republike Hrvatske. To je, znači, to je ono što sport može učiniti. Interes i medija govori koliko je sport važan, koliko sport zapravo plijeni, i zato je sportska diplomacija vrijednost koju imamo. Dražen i Stojko okupljenim medijima dali su izjave i skrenuli pažnju na ratna razaranja u Hrvatskoj. Iduće godine Hrvatska je postala članica Ujedinjenih naroda, a hrvatska košarkaška reprezentacija zasjela je na olimpijskim igrama u Barceloni. Te 92. van svih očekivanja hrvatska košarkaška reprezentacija završila je nakon dva kvalifikacijska turnira koja je pobijedila, završila je na samo olimpijadi. Samim tim ta sportska diplomacija je imala nevjerojatno veliki upliv i praktički u tim teškim vremenima kada je bjesnio rat. No, nisu se zadovoljili samo nastupom, nego su donijeli hrvatsku zastavu na postolje u povijesnoj utakmici, što je bila tada najveća promocija ratom pogođene Hrvatske. Sigurno, s obzirom da smo igrali protiv sigurno najjače ekipe koja će se ikad pojaviti u ekipnom sportu, Dream Team, pravi Dream Team, bila je velika praćenost i mislim da taj događaj i dan danas drži najveću gledanost. Tada shvatimo da je to finale pratilo 195 zemalja diljem cijelog svijeta i samim tim nekima je ime Croatia, Hrvatska ušla po prvi put u te domove. Ja mislim da je to, recimo, bio jedan od najvećih sportskih podviga koju jedna sportska priča može dovesti. Sve su to slušali studenti kao dio uvodnog predavanja i za početak akademske godine. Osim naših studenta, to će biti i strani studenti, znači Erasmus dolazni studenti na Riječkom sveučilištu, koji će isto nešto čuti o Hrvatskoj. Nemojmo zaboraviti, svi su oni rođeni nakon 2000. godine. To su sve mlade osobe, mladi ljudi koji ne znaju za Barcelonu i ne znaju za mnoge od naših košarkaša.
Prisjetio se u razgovoru Aco još jednog događaja iz karijere Dražena. Jednog trenutka kada je došao u Nece, tog trenutka je 3000 pretplatnih karata kupili su praktički iseljenici, kupili su Hrvati. Stvorila se jedna tako kvalitetna, dobra jezgra baš u New Jersey od tih godina dok je Dražen Gore igrao. Posljednjih godina izbornik je reprezentacije Brazila s kojom je nastupio i na olimpijskim igrama u Parizu. S obzirom da mi govore da sam Kroata mas Brazileiro koji je ziste, znači da sam oni me svojataju svojim, ali naravno pod hrvatskim nekakvim navodnicima. Prema tome pokušavam se truditi već 5 godina, praktički sve ukupno do sad 5 godina sam bio tamo i nadam se da sam pronio dobru i kvalitetnu sliku Hrvatske u Brazilu. Kroz sportsku diplomaciju učimo koliko sport može pomoći u promociji jedne države kao što je Hrvatska. Bio je to jedan od zaključaka ovog okruglog stola koji su između ostalih organizirali Zavod za sportsko pravo, politike u sportu i sportsku diplomaciju te Centar za sport Riječkog sveučilišta.